Od prošle subote u Puli su na snazi nove cijene i novi režim naplate parkirališta. Glavne novine su te da su cijene znatno porasle i da su uvedene zone u kojima će se moći parkirati samo stanari. Parkirališta rezervirana samo za stanare ili ti holders only parkirališta odnose se na starogradsku jezgru. Naime, za stanare starogradske jezgre predviđena su 4 javna parkirališta u ulici Kastropola, Kandlerovoj, parkiralištu Stara tržnica i parkiralištu Benediktinske opatije. Radi se o 200 parkirnih mjesta, a mjesečna cijena karte, ponavljamo samo za stanare, iznosit će 100 kuna. Ipak 3 parkirališta u najužem centru i dalje su na raspolaganju i drugim vozačima. To su parkirališta u Kararinoj, Antikovoj i Flaciusovoj ulici, gdje sat sada košta 15 kuna, a može se ostati najviše 2 sata. Taj dio grada, prema nedavnoj odluci gradskog vijeća, koja je zone parkiranja u gradu označilo po bojama, ulazi u plavu zonu, a ona obuhvaća starogradsku jezgru koja je omeđena rivom, Titovim parkom, džardinima i zgradom glavne pošte i doma branitelja. Na nju se naslanja crvena zona koja se od džardina proteže do sredine Zagrebačke, te Zadarske pa sve do sredine Rovinjske ulice. Cijena parkinga u crvenoj zoni sada iznosi 12 kuna. Žuta zona obuhvaća sjeverni dio grada, od Karga, cijeli potez uz željezničku stanicu i Tršćansku ulicu, pa sve do Titovog parka, odnosno do crvene i plave zone. Cijena u žutoj zoni iznosi 11 kuna po satu. Uvedena je i bijela zona sa najvećim cijenama u gradu. To su ulice Đardini, Istarska, Amfiteatarska i Flavijevska, gdje je sat parkiranja 30 kuna. Zelena zona se proteže od Rakovčeve do Arene i obuhvaća ulice koje do sad nisu bile pod naplatom. Sada se i tu plaća parking, i to 9 kuna po satu. Na parkiralištu na Mandraču dnevna parkirna karta sada košta 50 kuna. U Emovoj ulici ljetna satnica za parkiranje iznosi 8 kuna. Na parkiralištu na Marsovu polju 2 4 kune, na Marsovom polju 1 i na Rivi 10 kuna, te na Karolini 30 kuna. Čelni ljudi grada i Pula parkinga prošle su subote pojasnili razloge uvođenja viših cijena i nove organizacije parkiranja u Puli. To je jedan po meni korak naprijed po uzoru na europske gradove, jer ništa novo, gradove koji su slične infrastrukture. Dvije su intencije. Prva je zaštita stanara starogradske jezgre, da ostanu ovdje u gradu živjeti, da ne dolazi do nerazmirica, sukoba, da ne mogu ljudi naći svoje parking mjesto. Drugo je zaštita infrastrukture u starogradskoj jezgri, koja je bogatstvo ovoga grada, zbog koga i turisti dolaze u posjet našem gradu, uz more naravno i neke druge atrakcije. Prema tome vidjet ćemo naravno i u hodu što to znači, ali isključivo nakon dugih godina traženja i vijeća mjesnog odbora Stari grad i stanarki stanara da se mijenja. Ićemo nakon ljeta i u ostali dio mjesnog odbora Stari grad vidjeti što se može mijenjati. Ako se ovo pokaže dobrim, vjerujem da hoće, isto tako prema mjesnom odboru Arena. Evo, dakle, intencija je nakon ljeta još neke pozicije u gradu zatvoriti za promet, dakle postanemo što je moguće više pješačka zona. Ovime želimo stimulirati i više prijevoza, više korištenja javnog prijevoza. Mislim da ovo nosi više poruka. Ovo je apsolutno antipopulistički potez u politici, međutim mi moramo, i to smo obećali, i napokon napraviti korak naprijed u zaštiti bogatstva našega grada. Vjerujem da će se ljudi tome prilagoditi. Pozivam ih na strpljenje, neće biti kažnjavanja u početku, bit će vrijeme prilagodbe svima. Prema tome, evo, naravno da zimi je jedan novi termin, ljudi će moći nakon 17 sati i biti u programu Dođi u grad besplatno što tiče parkiranja i u vrijeme adventa. Prema tome, ne znam, i za 4 kune će moći parkirati na Karolini, ima tu puno dobrih pomaka, ali isto tako vrijeme da se zaista uprava gradska posjeti stanarima i kaže, evo ljudi moji, znači vi imate priliku i mjesto, jer tu živite, tu privređujete i tako dalje. Gospođa Čanji živi na području mjesnog odbora Stari grad. Ovo su njezina iskustva. Jer ovo više nije bilo normalno, ovo nije više za izdržat za stanare. Ovo je, odete na posao, vratite se, to je bilo do prošle godine, po sat i pol i po 2 sata čekaš, ti radiš do 8 smjenu, a do 10 ne uđeš u stan, to je bilo prestrašno. I direktor Pula parkinga Branislav Bojanić je potvrdio da se u početku neće naplaćivati kazne, odnosno da će postojati period prilagodbe na novi režim, no uputio je i poruku građanima. Prvo, da se
građani, odnosno stanovnici mjesnih odbora, a pogotovo Starog grada i ove okolice, obavezno što prije jave u Pula parking kako bi mogli regulirati njihov status, a samim time i odrediti broj i količinu auti koji će ulaziti u Stari grad. Šta to znači u prevodu? To znači da stanovnici Starog grada će moći koristiti taj dio parkinga holders only, a ostali, kao što na primjer ja koji nisam, ne bi, moći ću ući, ali ću platiti debelu kaznu. I osnovna stvar, što smo vjerojatno jedno pitanje od vaših, je bilo šta smo time postigli. Pa ja se nadam da smo s time postigli da se smanji guža u ljetnim mjesecima, što je po meni najbitnije, sam centar grada da se rastereti, da se počnu koristiti rubna parkirališta i jednostavno da se zagušenje i samim time i zagađenje u samom centru dovede na jednu razumnu veličinu. I druga i treća stvar jeste da se stvore određene pješačke zone gdje ljudi mogu uživati i da automobili budu pase. Raspored svih parkirnih zona sa cijenama u ljetnom i zimskom periodu mogu se pogledati na web stranicama Pula parkinga i grada Pule.